Dijimos que terminaba. Je jučerašnji događaj na Rastućinama u kojem je izgorjelo više vozila i drugih predmeta. Shodno tome, hvala svima koji ste zvali, koji ste se interesirali i hvala vam na razumijevanju jer ste imali strpljenje i sačekali ovu današnju našu konferenciju za novinare na kojoj ćemo prezentirati rezultate tog kriminalističkog istraživanja. Ove, načelnik sektora kriminalističke policije, gospodin Robert Tomas. Govornica, znači tijekom jučerašnjih dana, u ranim jutarnjim satima, policija je zaprimila dojavu o požaru na području grada Rijeke, Rastućina, gdje je uslijed požara došlo do zapaljenja i ujedno i oštećenja uslijed požara, ukupno 6 vozila. Prikupljena dokaza i počinitelja tog kaznenog djela. Rezultat brze reakcije je da smo u vrlo kratkom vremenskom roku, od cirka nekoliko sati, konkretno 4 sata, detektirali osobe kao moguće počinitelje i u prostorije policijske uprave Primorsko-goranske dalje pretraga, evo ovdje imate kremen na stolu, pronađena je određena količina eksplozivnih sredstava, vatrenog oružja, mobitela, droge i novčanih sredstava. 7 kaznih djela neovlaštene proizvodnje i promet droga, 6 kaznih djela nedozvoljenog posjedovanja, izrade i nabavljanja oružja i eksplozivnih tvari. Da te dvije osobe su počinitelji kaznih djela koje sam spominio, dovođenje opasnosti ljudi i imovine opće sa radnim sredstvom. Kroz kriminalističko istraživanje utvrđeno je da su te osobe od dana 22.2. na ovamo počinili kaznena djela isto dovođenja opasnosti ljudi i imovine opće sa radnim sredstvom.